Gost Fejs dnevnika večeras je novoizabrani predsjedavajući Doma naroda Bariša Čole. Dobro večer. Dobro večer. Naporan dan i za vas. Gledateljima. Pa, prilično naporan dan. Nova pozicija, evo kažite mi, kakvi su planovi dalje? Pa kad je riječ o Domu naroda kao jednom od dva ravnopravna doma, dakle parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, ja očekujem da mi već, dakle, s nedjelje idemo na formiranje, odnosno na izbor ovih povjerenstava, što je vrlo važno, to trebamo prvo napraviti, ali odmah potom da praktično napravimo jednu analizu svega onoga što je već dostavljeno domu, prije svega mislim na zakone, na zakonsku legislativu, ali i neke druge materijale, i da počnemo raditi. Naravno, sad je prioritetna su ova pitanja iz europskih integracija. Jeste, međutim, niz je tu drugih pitanja od izbornog zakonodavstva, na kraju i Ustava. Tako da, evo, posla će biti, vjerujte, i previše. Mnogo je kočnica bilo pri samom konstituiranju Doma naroda. Da li su moguće i dalje te kočnice upravo u ovome što ste sada govorili? A vidjet ćemo, naravno, da bi nama svima bilo, meni osobno, a cijenim i kolegama evo, koji su danas izabrani, jednako tako, da ne bude tih kočnica. Ja sam danas poželio i nadam se da će konstruktivna atmosfera vladati u ovom domu, da ćemo smoći snage jednostavno rješavati ova krupna pitanja koja se nalaze pred Bosnom i Hercegovinom. I evo, želim vjerovati da će tako biti. Da. Naime, vaš zamjenik sada, Ognjen Tadić, je rekao, mi smo u periodu 2011. godine i nekoliko godina nakon toga u sastavu stranaka koji danas čine rukovodstvo Doma naroda napravili dobar posao. Taj posao je bio takav da su svi gledali u Dom naroda kao mjesto gdje se razumno donose odluke i mjesto odakle nijedan problem nije nastao. Gdje onda uvijek nastaje taj problem i šta se može učiniti, to jest šta Dom naroda može učiniti da otkloni taj problem? Pa vidjet ćemo prije svega koliko će ove parlamentarne većine koje su sada već izvjesne i nadam se vrlo brzo i ovoj skorom, dakle, formiranju vijeća ministara sukladno parlamentarnoj većini. Vidjet ćemo koliko će ona doista biti stabilne. Ukoliko te parlamentarne većine budu stabilne, ukoliko, dakle, budemo stavljali na dnevni red sve ono što trebamo stavljati i ne odlagali ova krupna pitanja, prije svega pitanja koja se tiču, kažem, evropskih integracija, onda nadam se da neće biti problema. Ali, znate, nikad ne reci nikad, u ovoj zemlji je sve moguće, znate da je do sad bilo jako mnogo zastoja, ali evo, mislim da svi skupa moramo konačno shvatiti da je vrijeme da krenemo naprijed i da rješavamo ova krupna pitanja koja su pred nama. Da. Evo, moramo se dotaći nekako i britansko-njemačke inicijative koja je obilježila kraj prošle godine. Šta će ona donijeti Bosni i Hercegovini? Hoće li se išta promijeniti? Neki ljudi su skeptični, neki toliko polažu nade upravo u taj dokument koji treba potpisati Bosni i Hercegovini. Taj dokument je praktično potpisan od strane predsjedništva Bosne i Hercegovine. On je prihvaćen od predsjednika političkih stranaka koji participiraju u zakonodavnoj vlasti na razini Bosne i Hercegovine. Tu se, dakle, prije svega misli na sve one reforme i reformske procese koje je nužno provesti da bi Bosna i Hercegovina konačno krenula ovim europskim putem prema, dakle, Europskoj uniji. Prije svega mehanizam koordinacije, odnosno učinkoviti mehanizam koordinacije, treba uspostaviti što je moguće prije, ali tu je niz ovih ekonomsko-socijalnih reformi. Mm-hmm. Dakle, što će trebati usuglašavati, naravno, i sa, prije svega sa Europskom unijom, ali jednako tako i sa drugim partnerima, ekonomsko-socijalnim partnerima u nevladinom sektoru, ali ne tako važno i ovim međunarodnim financijskim institucijama. Mm-hmm. Vidjet ćemo koliko ćemo biti uspješni, ali u svakom slučaju moramo biti optimisti i moramo sve učiniti da konačno napravimo značajan iskorak na ovom putu. Da, evo, kao ministar pravde mandat sad već i završava, sa te funkcije odlazite. Kratko samo osvrt na rad pravosuđa i... Pa mi smo počeli tu reformu pravosuđa, međutim, po mom sudu, zaista nama predstoji još mnogo toga učiniti u reformi pravosuđa. Evo, činjenica je da su sve zemlje koje su pristupile Europskoj uniji u posljednjih 10 godina praktično posljednje zatvarali poglavlje koje se odnosi na pravosuđe. Tu je niz pitanja, a zapravo bez te vladavine prava neće biti sigurno moguće ni uspješna borba protiv korupcije, organiziranog kriminala, terorizma. Dakle, i bez sigurnosti svakog pojedinca i svake pravne osobe to neće biti moguće.
tu predstoji zaista niz reformi koje će trebati napraviti. Meni je žao što i u ovom mandatu nismo uspjeli neke stvari napraviti. Očekivao sam i nadao sam se da će tome biti tako. Međutim, tu smo gdje jesmo. Da. Hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme za Face Televiziju. Znam da je još duga noć ispred vas. Hvala vama.